Kakve veze ima Harry Potter sa Les Night in Soho? Šivnite u komentare ako znate, ako ne, ja ću vam reći pred kraj videa. Odmah na početku, ovo je najrazličitiji film Edgara Wrighta do sada. M. Žanrovski, M. Tonov. Korneto filmovi su u biti bili čista komedija, Scott Pilgrim isto. Baby Driver nešto manje, ali je i dalje bio tonom jako vedar, najviše radi muzike. Last Night in Soho je psihološka drama sa horor elementima. Ja mjerim koliko je nešto horor u količini vremena koje moja žena provede ovako pred kamerom. Ovdje toga nije bilo toliko puno, ali kako film teče, ipak osjećaj napetosti i neugode raste i raste. Tako da je atmosfera pogođena top. Inače, film prati jednu djevojku sa sela koja dođe u London i naravno i počne obsjedati duh jedne cure iz 60. godina prošlog stoljeća. Kao što se to inače desi kad dođeš u veliki grad. Prvo malo o tim curama I sad kad malo mislim, ovo je u biti film o ženama. Matt Smith i Terence Stamp su standardno ovdje super, ali žene su te koje nose ovaj film. Diana Rigg je tu i posljednja noć u Soho je bio njen posljednji film koji je snimila i naravno da je bila fantastična. Diana je inače, novim gledateljima, vjerojatno najpoznatija kao Olina taj, ili Olena taj rel iz igre Prijestolja. Thomasin McKenzie je super. Nju moja žena ne voli, jer priča malo ovako koda da je neki mali miš koji hoda. Ja nemam ništa protiv toga, ona to ne voli, šta da se radi. Odradila je ovo super, baš onako djevojčica sa sela priprosta došla u veliki grad. Sve je novo, sve je nepozdato, nabrijana je do jaja, voli to što radi, sve te Meni osobno najbolja ovdje je bila Anja Taylor-Joy. Ona glumi tu curu iz 60-ih. M njena Sandy izgleda kao potpuna suprotnost dosta obične Elo Eloise, Eloise tako se zove, jel? Eloise. M izgledom, M ponašanjem, M scene s njom su mi bile i, bile i najatraktivnije u cijelom filmu, pogotovo one iz prve polovice filma, kad nam se otkriva sav taj lažni sjaj Sohova. I Full izgleda kao netko iz 60-ih onim s onim očima. Opalite like ako imate oči. Ženska će nam biti u hrpi toga u budućnosti. Znači, nosit će novi, Max, novi Mad Max prequel, bit će uh, princeza Peach u Super Mario sa uh, Chrisom Pretom i još čeka tonu toga. Ovdje je na izgled jedna vrlo onako neustrašiva ambiciozna žena koja je istovremeno jako ranjiva i treba podršku i Anja je to super skinula. Film je dosta mračan. Mutni mračni projektor u sinestaru to nigdje ne pomaže, ali istovremeno pršti od boja. Većina radnje se dešava u tami, ali istovremeno je prisutna tona tona neona i kostimi su dosta šareni, setovi šljašte. Sve skupaj izgleda jako atraktivno, ali istovremeno i malo opasno, jer boje su često jako, jako intenzivne, kao neki dobar noćni izlazak. Znate one žabe otrovne koje imaju šarke boje? To vam je to. To je Last Night in Soho. Edgara Wrighta asociramo sa brzim Smash editima i ovdje toga nema. Mislim, montaže i dalje na toj razini, sve lijepo štima, film lijepo teče i u svakom trenutku znamo gdje se tko nalazi i u odnosu na druge i sve to paše i soundtrack sve paše. E da, soundtrack divan. Divan, diva divan. Jedna od najljepših stvari u filmu. To je kompilacija u biti pjesama iz 60-ih, ne mogu reći da su to neki najveći hitovi, ima poznatih stvari, da, ali najvažnije je bilo da pašu lijepo uz film. A pašu jako lijepo uz filmu. Soundtrack vam dođe tu kod da imate još dodatnog naratora, pripovjedača, pored svega što se dešava u filmu. A u filmu se dešava dosta toga. Bavi se se jako puno stvari. Kao što sam već bio rekao, Odnosno, nisam još to bio rekao, ali evo sad ću vam reći. Ovo je jedna u biti analiza nostalgije, gledanja svijeta kroz ružičaste naočale i kako se to na kraju događa. Sve se nostalgija postoji najviše radi izostanka životnog iskustva jer ne vidiš cijelu sliku kad si mlad. Isto tako bavi se i mentalnim bolestima iako mi je taj dio možda i najslabije odrađen. Mada je ovdje mentalna bolest nekako prezentirana kao ono nadrealno u filmu i onda se to sve skupa lijepo uklopi. I isto tako ovo je priča i o Sohovu, njegovoj blještavoj, atraktivnoj strani i onoj mračnoj, opasnoj strani. I o ženama koje dolaze u velike gradove pune želja i ambicija, a onda taj grad ih jednostavno samo proguta. Čak i negativci su ovdje onako lijepo portretirani, pametno portretirani. Naravno, ne vide sebe kao negativci, nego jednostavno oni su dio tog sistema. kako bi naši u firmi re znali reći, tako se to uvijek delalo. Efekti su top, top. Znači, Sandy i Elsie su u biti ista osoba u nekim scenama, odnosno jedna gleda svijet kroz oči one druge i često se onda koriste ogledala da bi nam se to bolje dočaralo. I tu su se valjda koristili svi mogući i nemogući efekti za to. Da, imate onu istu foru iz Terminatora, ali ovaj put sa blizancima iz Harrya Potera. E, neću reći ništa dalje da vam ne spojlam. Ima tu i hrpa CGI-a, siguran sam, ali još više pametnog rezanja u montaži i dobre koreografije, tako da imerzija je potpuna. Vi efekt ovdje ne vidite. Znam da piše u opisu filma da je to žanrovski horor, ali stvarno nije toliko strašan. Više je onako uznemirujuć jer implicira se jako puno toga. I drago mi je da se Edgar Wright odlučio malo stilski odmaknuti od onoga što je radio do sada, jer tip je stvarno talentiran redatelj i šteta da se začahuri onako u jednom stilu, žanru, ne znam kako da bi to nazvao. Ako ništa, on, bi tre on je trebao režirati i prvog entmena ako niste znali. I mislim da je ovime skroz pokazao da zna snimiti jedan pošten komad psihološkog horora, ili trilera, horora i sad se full veselim uh, njegovom remake uh, Running Da vidimo kako će se snaći sa SF-om. Hvala lepa, lako noći.